U Rimu 18. svibnja 1941. godine u Palači Venecija potpisan jedan kontroverzni ugovor na štetu Dalmacije i Hrvatske. Takozvane rimske ugovore su potpisali ministri Italije i NDH, a kako su izgledale granice oko Splita u to vrijeme, pogledajte u nastavku ove priče. Evo, nalazimo se poslije 18. svibnja 1941. godine u Italiji. Ovo je jedan od graničnih bunkera koji je postojao na ovoj relaciji. Naime, ovdje dole na ušću rijeke Jadro, pa preko Klisa, pa gore prema Kninu je bila granica između Kraljevine Italije i nezavisne države Hrvatske. Kako je došlo do toga? Tu treba možda dalje u povijest otići još 1915. godine u Londonu kad je Italija kapitulirala. Tražila je nekakve ustupke vezano uz Dalmaciju da bi se priključila tadašnjim saveznicima. Nakon toga 1920. godine Rapalskim ugovorom su dobili dio, to jest Istru su dobili, Rijeka je postala nezavisna država i dobili su dio obale. A naime, 18.5.1941. godine, nažalost, ostatak, veliki dio Dalmacije, gotovo cijeli, je pripojen Italiji. To je bilo površina od otprilike 5380 metara kvadratnih gdje je živjelo 400.000 Hrvata. Iza mene vidite bunker, jedan od mnogih koji su bili duž te cijele linije razgraničenja. Ovo je jedan od sofisticiranijih bunkera koji je bio na 2 etaže, koji je imao prostor za posadu, koji je imao više puškarnica. Najčešći su oni manji, ovalni, koje možete vidjeti uz cestu. Nažalost, u današnje doba mnogi nisu ni sačuvani, ali ovako ovi kao ovaj, to je jedna vrijednost, jedan uspomena iz prošlosti koji bi trebali sačuvati. Ono što bi bila dobra ideja, to je možda se napravi nekakav i ratni turizam gdje bi se povezalo to sve skupa kao jedna priča i gdje bi se moglo i turistima naplaćivati kao što to rade u drugim zemljama, obilazak te trase i tih bunkera i tih svih fortifikacija kojih ima dosta na ovom našem području. Dobar dan, dragi ljudi, dobrodošli u Hrvatsku. Benvenuti cari popoli, benvenuti alla Italia. Dakle, nalazimo se na samoj granici tadašnje NDH i Kraljevine Italije. Italijani nisu gradili samo bunkere uz liniju razgraničenja. U određenim razmacima nalaze se u principu i mini vojarne, to je stražarnice u kojima su oni boravili 24 sata dnevno, gdje su spavali, jeli, cijeli život im se odvijao na tome mjestu. Tih talijanskih vojnika po Dalmaciji bilo je 200.000. Znači, ogromna brojka, to je bila brojka veća nego što je tadašnja NDH imala svoje aktivne vojske. Ono što je poražavajuća činjenica za to vrijeme i tadašnju našu politiku je ta da u principu svih tih 200.000 vojnika, znači sve vezano uz vojne troškove, također i civilnu talijansku administraciju, sve je išlo iz proračuna nezavisne države Hrvatske. Dakle, plaćali smo jednoj okupatorskoj vojsci njihov boravak na našem teritoriju. Ne možemo mi bez naše Sinjske rere, tunel Mačkovac, sadašnji, nekadašnji tunel Jadro, ko je pratio, sjetit će se o čemu pričam. Vidite iza mene. A sada ekološke minute, propagandni program SAPE. Evo, dragi naši, kao što vidite, ovo je nekakav mini deponij šuta, nekakve normalno razvijenijoj zemlji. Ova trasa rere bi već bila eksploatirana, na njoj bi se uzimali novci veliki, ljudi bi bili svjesni toga, ljudi bi bili svjesni svojih kulturne baštine koje imaju, ne bi sigurno radili ovakav ekocid. Mislim, ekocid možda preteška riječ, ali za mene je, gdje god u prirodi vidim ovako nešto, to je meni šaka u oko, da se tako izrazi. Znači, pogledajte, nekome je teško bilo platiti ne znam koliko, 50 kuna odlaganja na Karepovcu, ukrca se u tamić, ono što se preuredija stan i baci se sve jednostavno ovdje, tu je brza cesta. Tu je tunel, ovaj dole odmah je izvor Jadra. Znači, katastrofa. Ljudi moji, nemojte ovo. Nemojte, molim vas. A zašto smo došli u bivši tunel Jadro, današnji Mačkovac, nekadašnju trasu rere, objasnit će moj kolega Sapa. Vjerujem da ste već pogledali tu epizodu o reri, ko nije brzo neka pogleda.
Naime, o čemu se radi, zašto je ona bitna i za današnju priču, to je da je ova trasa Rere, gore do Klisa, to je točnije do Vetminog mosta, ujedno bila i granica između NDH i Kraljevine Italije. Mi sada naše putovanje nastavljamo dionicom Rere sve do Vetminog mosta. Tu ćemo zastati i opisati vam kojim dijelom na tom mjestu se račva granica. Rera nastavlja lijevim krakom, a granica desnim uz Klis. Evo, zaustavili smo se ovdje na Vetminom mostu, samo da vam rečemo da je Rera nastavljala svoj put s donje strane Klisa, a granica NDH i Italije je bila s gornje strane Klisa. Talijanska okupacija započela je u travnju 1941. godine i trajala je do 10. rujna 1943. godine. Naime, Italija je kapitulirala 8. rujna 1943. a već 10. rujna 1943. godine su vlasti NDH vratili nazad teritorije, pripojili Hrvatskoj državi. Evo nas na vrhu Kozjaka. Postoje dvije skupine bunkera, centralni, sjeverni i južni. Ovo ovdje što vidite, ovo su sjeverni, idemo ih sada obići. Kao što je Sapa već u autu rekao, ovo mjesto, ova točka je bila jako bitna i kao smatračnica i kao mjesto, točka razdvajanja dvije države. Dakle, ovo sve što vidite dolje ravno, prema Kninu, prema selima Dalmatinske Zagore, to je bilo područje pod upravom Nezavisne države Hrvatske, a s ove strane put Splita, put mora je bilo pod vlašću Italije. Ali, ne. Nije Nezavisna država Hrvatska, nego sporazum između Kraljevine Italije i Kraljevine Hrvatske. Pojasni, evo ja sam zatečen. Dakle, 18. svibnja 1941. godine je ujedno bila i krunidba. Iskreno zaboravio sam mu totalno ime, ali u duhu je nekako kao Felipe Caetano González Martinez e Chico de Torino. Malo sam se osvrnuo na našeg poznatog stripjunaka Čika od Zagora. Čekaj, to pričaš o hrvatskom kralju? Pričamo o hrvatskom kralju Tomislavu II. Ako niste znali za njega. Dakle, to je savojski princ koji je tog 18. svibnja 1941. godine postavljen iza kraljem Hrvatske. I u principu ti dokumenti koji su potpisivani su između Kraljevine Hrvatske i Kraljevine Italije. Jedan od paradoksa je taj što taj kralj nikad nije ni bio na ovom teritoriju. Zašto? A boja se našeg dalmatinskog naroda, oni onakvi kakvi jesu, malo plašljiviji, bojali su se nekakvih nereda i bojali se za svoju vlastitu sigurnost. Ali dakle, mi smo u principu živjeli u Kraljevini Hrvatskoj, ako ćemo suditi po Talijanima. Hoćeš Sapa reći, dođe mali Geppetto i kaže našem čovjeku, ja sam vaš kralj, gotovo. Ja vjerujem da bi tako bilo, da bi se našao neki naš, da kakvi smo mi prgavi ka narod. Ne paše nam niko i kad nam paše, a kad nam još niko dođe nas maltretirat, taj dugo ne stoji onda. O sole mio, tarirara, rarirara. Sad pa mi ispredali malo Talijane, ali evo recimo kad promislimo... Ali morali smo, ti znaš moj stav o tome, osobnog sam mišljenja, kad gledajući kroz povijest, u principu nas niko nije toliko tlačio kao Talijani, govorimo o nama, o Dalmaciji. Možemo od Ilira početi. Tako je. Zatrli su nas sjeme što s toga tiče. Znači, od Rimskog carstva, kasnije kroz godine, pa preko Mlečana, pa kroz Drugi svjetski rat, uvijek su imali najviše teritorijalne pretenzije upravo Talijani na ovo naše područje Dalmacije. Što nas dovodi do jedne teme. Evo, malo smo se provozali, napravili džir, pokazali smo vam talijanske bunkere. Vjerujem da su se mnogi od vas zapitali, pa dobro, gdje su stražare, gdje su bunkeri Nezavisne države Hrvatske? Pa nažalost nema ih, ne zato što su uništeni ili što ih je pojeo zub vremena, nego nisu smjeli biti. Naime, o čemu se radi? Okupacijom Dalmacije od strane Italije potpisana su 3 sporazuma.
2 su bila vezana uz granice, to jest jedan je bio uz granice, jedan je bio uz vojnu podjelu, treći je bio politički, nama toliko je nebitan i on sam po sebi nikad nije ni zaživio. Tu su u biti gledali ko će koga više zeznit. Što se tiče ovoga drugoga dijela vojnoga, Talijani su isposlovali, to jest nametnuli su tadašnje vlasti, da u principu od ove granice pa do granice gore ona što su oni prvenstveno zamislili da bude Italija, znači to je linija Karlovac, Mostar, Crna Gora. Mi smo uspjeli u pregovorima dobiti da ipak ne bude to sve Italija, ali se ovaj dio od ove granice pa do te linije Karlovac, Mostar, Karlobag je bila demilitarizirana zona. Šta to znači? To znači da NDH nije smjela graditi vojne objekte u onome dijelu do Omiša, do Dubrovnika koji je bio pod NDH, nisu smjele biti ratna mornarica. Znači u principu vezali su ruke i dalje u principu i na tom dijelu gdje službeno i nisu bili, imali su oni svoju vlast i oni su i tamo preuzeli u neko doba i civilno upravljanje i sve. Znači cijelo to područje, makar na papiru nije bilo Italija, u stvarnom vremenu je bilo pod talijanskom vlašću i oni su nametali i način života koji je bio na tom području. A reci mi sad, pa si ikad razmišljao o tome da je ostala Italija, možda bi Hajduk igrao sa Milano, sa Sampdoriom i tako nešto? Pa gledali bi seriju A na Poljudu, možda bi se taj Poljud onda zvao stadion Benita Mussolinija, ne znam kako bi se zove, ili Vittoria Emanuela III. Ali jedno je sigurno što mislim da ne bi Hajduk igrao bi Calcio di Spalato ili eventualno talijanska inačica Hajduka, to je Bandito di Spalato. Jer ne znam drugi prevod za Hajduka na talijanski nego Bandito. Tako da vjerojatno bi neka od te dvije kombinacije bila. Evo nas kod bunkera srednjeg prstena, imamo ovdje jedan, imamo ovdje jedan mali drugi, ovo su južni bunkeri, iza nas su sjeverni, ovo su i centralni i ovdje je bio nekakav prolaz prema selima Dalmatinske Zagore koji su bili teritorijalno pod vlašću NDH. Sada idemo prema zadnje točki ove priče, prema južnim bunkerima, južnom prstenu i tu ćemo završiti ovu našu priču. S ove naše desne strane vidimo seoska naselja, ona su bila pod NDH. Šta misliš sad pa ono vrijeme, kako je ljudima bilo u glavama u to ratno vrijeme? Ja mislim da nije bilo lako. Ovdje Talijani, ovdje Ustaše, ovdje Partizani, Njemci nadiru 43. pred kraj. Ja mislim da se svi bojali za svoj život bez obzira kojoj strani su pripadali ideološki. Ma definitivno. I kako su se novačili, u principu kako je koja vojska prošla kroz koje selo, koga bi našla Anjevi, skupila bi ga i odvela. Tako da masu i sa svih strana koji su bili kasnije ili zarobljenici ili pobjednici, nebitno, našli su se u nekoj vojsci u biti sasvim slučajno. A biti u to doba živjeti nije bilo niti malo lako. Znači sam život je bio težak, ono što si sa svoje dvije ruke u svom polju napravio, uzgojio, posadio, ubra, od toga si živio, a još ti dođu ne jedna, nego 2, 3 sile, pa te svak sa svojim nekakvim haračem nameće. Jadni ti ljudi naši što su preživjeli sve. Dođe Talijan pa ga udrani bićom po leđima, dođe Ustaša, uzme mu, pitate ko se šta si, dođe narodna vojska pa uzme daje za potrebe narodne vojske kravu, konja. Uglavnom svi su uzimali, niko ništa nije da. Rekli su jedni i drugi i treći vraćamo kad završi rat, međutim nije niko seljaku vratio. Evo nas na Kozjaku. Iznad nas vidite nekoliko bunkera južnog prstena. Ovdje dole se povijest ponavlja, po ovim obroncima Klis kose, isto kao Rera, išla je granica NDH Italije do Klisa s gornje strane. I ovo je točka odakle završavamo tu priču što se Splita tiče. Evo Sapa će još reći završnu riječ. Eto, ispratili ste nas do kraja ove naše priče. Nadamo se da vam je bilo poučno, da vam je bilo zanimljivo. Popeli smo se ovdje gore, vjerujte, pogled je prekrasan. Šetnje, niti 10 minuta dole gdje ostavite auto kraj onih bunkera. I mi ćemo sada napraviti dvije stvari, da malo i sebe počastimo. Prva stvar je nazdravit ćemo, malo da se ugrijemo, ali ovdje ipak puše. Nazdravit ćemo što pričamo hrvatski, a ne talijanski. Živili, ne saluti, živili.
Daj dušet. Jeste čuli ovo glu, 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 glu? A onda vjerujte, meni Juki i meni, ispričavam se, najdraži dio svake naše priče, a to je kad završimo, sist u miru, popit kavu i uživat u pogledu. Ljudi, puštajte, uživajte i vidimo se. Jedno pitanje moram odgovoriti, sad mi je palo na pamet. S obzirom na ono što imam na sebi, često puta u komentarima pitate zašto se furamo na neki military look. Odgovor je vrlo jednostavan, a to je zahvaljujemo Atom Army Shopu u Zagrebu. Oni su možda jedina priča koja nas ovako pogura, barem što se tiče opreme, obuče nas, da nam sve što nam je potrebno, što oni imaju u svom asortimanu, i stoga im puno hvala i to je razlog zašto mi imamo ovakav military look. Hvala Atom Army Shop Zagreb. Šta radiš ti? A, Šta radiš tu? nešto razmišljam. Sada su Talijani bili poznati kao žestoki, hrabri ratnici. Oni su u nekom trenutku ovo napuštali. Vjerojatno čim je prvog metak opalija. Kontam, možda je neki od njih, kao što su to oni obično znali raditi, bacio pušku. Znači, to je sigurno očuvana, nekorištena i jedan put bačena puška. Pa možda se i očuvala, možda bude nima sriće pa je nađe. Sapa.